Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas mnogi odustaju od svoga života. Danas mnogi kažu ne isplati se živjeti i imaju previše tjeskobe u svome životu. Zapravo trebali bi biti hrabri za život, jer život je unatoč svemu lijep. Život je dar. Bog ti je dao tako jedan prelijep i poseban dar da živiš. Koliki ljudi nisu imali priliku uopće živjeti, a ti imaš priliku i ovo jutro ti je Bog dao. Zato, jesi li kada rekao u svom životu hvala ti Bože za život? Zato učini nešto sa svojim životom. Nije pitanje što će život tebi dati, već što ti možeš životu dati. Ti osmisli život, a ne da život tebe osmišljava. Ovih dana jedna žena slavi 100. rođendan. Rođena je 1921. Zove se Margot Frilender. Ona je bila židovkinja. I kad su nacisti došli na vlast, htjeli su sve židove staviti u koncentracijski logor. I njeznog su tatu uhitili i mlađeg brata. I majka njezna kad je to čula, sama se je prijavila policiji jer je željela biti uz svoga brata. A kod susjeda je ostavila jednu malu torbu sa albumima, nakitom i usmenu poruku za svoju kćer kad se vrati u stan. Rekla je mater, nas više nema, a ti pokušaj nešto učiniti sa svojim životom. I kad je Margot došla u stan, vidjela je da nema majke ni brata, da su uhićeni i domalo su je ubili u logoru i njezinog tatu, praktički ostala sama na svijetu. I ona je domalo završila u logoru, ali uvijek se vodila tom snažnom mišlju od svoje majke, pokušaj učiniti nešto od svoga života. Margot je preživjela koncentracijski logor i kasnije, evo danas slavi 100 godina, po svim školama, po Njemačkoj, po svijetu je upravo govorila o snazi života, o tome da živimo, da naš život ima smisla, da preživimo. Ona je djeci posebno pričala, svjedočila da trebaju biti za mir, za ljubav, a ne za krvoproliće. Znači, ona je od svoga života napravila jedno veliko svjedočanstvo. I uvijek ju je ta misao majke, ta posljednja rečenica koju je majka usmenim putem kazala susjedi, a susjeda prenijela, uvijek je ta rečenica nosila u život. Pokušaj nešto učiniti sa svojim životom. Majka je znala da će ju ubiti i da im više neće biti, a da će Margot preživjeti. I zato nije htjela da ta Margot odustane od života i da kaže ne isplati se živjet, nemam više nikoga, život je nepravedan, ubili su mi roditelje, ubili su mi brata. Ne, nju je vodila uvijek ta rečenica, pokušaj učiniti nešto od svoga života. Evo zato i mi nemojmo odustajati. I kad je najteže u životu, kad više nema ni smisla, ti se sjeti ove rečenice. Unatoč svemu, pokušaj nešto učiniti od svoga života.